ponedjeljak u 21 sat. Ja se očekujem sve ispred televizije. Čućete jednu klasičnu obradu. Moja pjesma koja je bila pisana za Olivera Dragojevića, Dva put sam umra. U jednoj potpuno novoj izvedbi sa orkestrom i sa horom, a uživo prezentacija u okviru mog koncerta bit će u aprilu mjesecu u Beogradu. Svi ljubitelji meka, svi ljubitelji spektakla, svi ljubitelji domaće muzike, ove i one, u 21 sat, ponedjeljak, Mek na televiziji Pink. Produced by Sky Music.